vremenu Domovinskog rata 1991. godine, a i 1992. godine, Hrvatska vojska, pripadnici MUP-a i ostale snage koje su branile Hrvatsku, imali su zarobljenike koji su smješteni u vojni zatvor Lora. 1992. godine dolazi do jednog incidenta gdje je bilo i napad na stražare. Jedan incident koji je kasnije poprimio i politički i jedan drugi montirani proces, o kojem bi ja više prepustio riječ gospodinu Vinku Brazeru, odvjetniku jednom od osuđenih Emilija Bungura, više da on progovori o tome kako je došlo do toga, zakon o oprostu od kaznenog progona, da malo prokomentiramo taj dio pravni lijek početka postupka. Tijekom obnove postupka pred Županijskim sudom u Splitu, koji se vodi za postupke Lora 1 i Lora 2, protiv dvojice od osmorice optuženih i osuđenih, Tomislava Dujića i Emilija Bungura. Taj postupak još uvijek traje, nakon 6 godina. I ja mogu kao branitelj Emilija Bungura, vezano za ono što smo utvrdili kroz ovih 6 godina, reći generalni zaključak. Suđenje pred Županijskim sudom u Splitu hrvatskim braniteljima za ratne zločine jeste jedna od većih krivotvorina Domovinskog rata od 1990. do danas. Tijekom obnove postupka utvrdili smo da je Županijsko državno odvjetništvo u Splitu podiglo optužnicu protiv osmorice hrvatskih branitelja na temelju lažnih dokaza i lažnih činjenica. I na tako protupravno utvrđeno činjenično stanje autor optužnice Mladen Bajić primijenio je krivotvoreni zakon. Osnovni zakon o kaznenom postupku, osnovni krivični zakon Republike Hrvatske iz 1993. Taj je zakon krivotvoren na način da je on donesen u travnju 1993. kao pročišćeni tekst nepostojećeg zakona i tada je podvaljen u pravni sustav Republike Hrvatske. A inkriminacija se odnosi na 1992. godinu. Dakle, već iz toga uvoda je moguće nazrijeti da je kršen domaće kazneno pravo koje također zabranjuje retroaktivnu primjenu zakona, a to zabranjuje i Europska konvencija za zaštitu ljudskih prava i temeljnih sloboda, jer pošteno suđenje u članku 6 odnosi se baš na takovu situaciju da se moraju primijeniti zakoni koji su bili na snazi protiv građana u kaznenim postupcima. Jedno od sljedećih obmana koje je Mladen Bajić napravio u tom postupku sa tom optužnicom jeste da je on utvrdio da su optuženi maltretirali pa čak i ubijali civile srpske nacionalnosti u vojnom zatvoru u Lori. I druga je bila jedna također obmana, to je da su tu držali uz civile srpske nacionalnosti i ratne zarobljenike koji su također maltretirani, tučeni i ubijani. Vezano za tu činjenicu, možemo reći sljedeće. Mladen Bajić je obmanuo javnost, a znači i sudove, na način da je događaje iz 1992. koje je on procesuirao i podigao optužnicu
primijenio na suprotan način, dakle okrenuo pilu naopako, 10 godina poslije 2002. godine. Naime, 1992. on je procesuirao i vodio postupak kao zamjenik vojnog tužitelja u Splitu protiv 100-tinjak mahom Srba koji su bili u postrojbama Srpske Republike Krajine ili su bili špijuni ili su bili u vezi sa JNA na neki način kao diverzanti, saboteri i tako dalje, da bi na kraju te neke istrage oni optužili, odnosno zatražili od vojnog suda u Splitu da pokrene istragu protiv 28 osoba srpske nacionalnosti za oružanu pobunu. Dok je istraga za terorizam, sabotaži, diverzije i tako dalje, to je nastavljeno se raditi. Od tih 28 koji je vođena, odnosno 44 koji je vođena istraga, Mladen Bajić je optužio 28 i podnio optužnicu. Međutim, Vrhovni sud je oborio tu optužnicu iz rujna 92. jer je u međuvremenu, dakle desetak dana nakon toga, donesen zakon o oprostu vezano isključivo za Srbe. Dakle, nije obuhvaćao obje strane, nego samo jednu. Unatoč preporuci Vijeća sigurnosti od 20. lipnja da se aboliraju obje strane u oružanim sukobima. Možda samo da razdvojimo, pošto većina zna za zakon o općem oprostu iz 96. Znači, imamo ranije već donesen zakon o oprostu iz 92. godine. Jer većina ljudi ne zna za ovaj zakon. To je drugi zakon. To je drugi zakon. Možemo sad dalje. Da. I na tako krivo utvrđeno stanje, koje je njemu jako dobro poznato, on je primijenio krivotvoreni zakon i te ljude koje on procesuirao kao teroriste i za oružanu pobunu, on je prikazao u toj optužnici kao civile. Sljedeća njegova namjera je bila da bi to potkrijepio, da su ti ljudi dovođeni u vojni zatvor u Splitu i tako optužio stražare kao da je to vojni zatvor, vojno-istražni centar. Nijedna suvremena država nema vojno-istražni centar, odnosno istražni centar uopće u zatvoru. Ne postoje posebne objekti i ustanove koje to vode. Dakle, on je lažirao tu činjenicu jer je istražni centar 72. bojne, odnosno vojne policije u Splitu, bio na Dračevcu. I tamo su oni saslušavani i dovođeni, a ne u Loru vojni zatvor. Oni čak nisu tu ni bili, nego su vođeni u okružni zatvor na Bilicama tijekom toga rješenja za provođenje istrage od strane vojnog suda. Dakle, nisu dovođeni u vojni zatvor, to je laž. Istina je, 14. lipnja u kasno popodnevnim satima dovedeni su dvojica od te grupe, ali se ne zna ni tko ih je doveo, ni kad ih je doveo. I oni su pokušali bjekstvo. Dakle, to se radi o tim dvojici, to je Nenad Knežević i Gojko Bulević, koji su koristeći priliku vođenja u sjeverni dio zatvora sa posteljinom izvršili guranje i napad na stražare i tom prilikom je Nenad Knežević šakom oborio stražara Botića na pod i onda ga stao daviti džudom zahvatom kravata. Međutim, sreća je da je tu bio njima pomagao i jedan od zarobljenika, Vladimir Žarković, koji je priskočio i otrčao do dežurne sobe, jer ovi više nisu mogli vidjeti taj događaj, pošto su oni izašli iz prostora zgrade zatvora i obavijestio da ovaj bježi i napada na stražara. I tad su istrčali vani šef smjene Emilio Bungur i nadzornik Tonči Vrkić. Međutim, ovaj je tada pustio Botića i Knežević se bacio preko dvometarske žice, salto napravio i pobjegao. Oni su zapucali za njim, ali uzalud. Međutim, stražari Hrvatske ratne mornarice koji su bili na svojim pozicijama
vojno-pomorskoj bazi Hrvatske ratne mornarice su primijetili Kneževića u bjekstvu i u vrijeme kad se on bacao, prebacivao preko žica na brodogradilište, oni su ga ustrijelili u ruku i nogu. I tako ga ranjenog oni su sa svojim vozilom dovezli do vrata, do ulaznih vrata u zatvora u Lori. Dakle, sasvim krivo prikazivanje da su oni bili u zatvoru i izdržavali neke mjere istražne ili šta da. Dakle, nije točno, oni su dovedeni tog istog dana. Međutim, nema knjiga. Mladen Bajić je uništio knjige dežurne službe u zatvoru, tako da se ne zna tko je kada radio i tko je koga dovodio, tko je koga odvodio na razgovor, jer razgovor nije vođen sa zatvorenicima, odnosno sa zarobljenicima u zatvoru, nego je vođen u bazi vojno-istražnom centru u Dračecu. To je kilometrima daleko od Lore, to nije istina. Dakle, Bajić je tu krivo prikazao. Osim toga, vodeći računa o čitavo toj jednoj konstelaciji koja je izmiješana, on je prebacio ne samo vojno-istražni centar iz Dračevca u Loru, nego je rekao da su oni bili svi u Lori, u vojnom zatvoru. Međutim, to je vojno-disciplinski zatvor, koji u to vrijeme bilo je nekoliko hrvatskih vojnika koji su zbog izrada izdržavali kaznu. Dakle, uz te koje su dovedeni kao zarobljenice. Međutim, nije točno da se radi o ratnim zarobljenicima, jer je tijekom obnove postupka utvrđeno da su zarobljenici srpske nacionalnosti zapravo prebjezi iz redova bivše JNA koji su dovedeni u civilu, kao i pripadnici parapostrojbi u Republici Srpskoj koji su dovedeni iz Mostara i sa Južne Hercegovine na način da su oni prilazili u civilnoj odjeći HOS-u i HOS ih je onda dovodio do HVO-a i onda su pripadnici HVO-a njih predavali Hrvatskoj vojsci jer ih nisu imali gdje smjestiti budući se vodila akcija na Južnom potezu za oslobađanje Juga. Tako da ne stoji činjenica da su oni uopće bili ratni zarobljenici. Dakle, oni su se predavali smišljeno, dogovorno sa hrvatskim vojskama, bilo HOS-a, bilo HVO-a, bilo HV-a. I oni su kao takvi odbili ići na razmjenu u Pakovo selo. Već su ostajali u Lori čekajući nešto, čekajući nove isprave ili ne znam šta drugo, kao prebjezi i u razmjenu koja je poslije uslijedila u Kerestincu, odnosno na Nemetinu, u kolovozu 92. godine. Dakle, jedna skroz izmijenjena situacija i sa istinom koja ne odgovara stvarnosti, odnosno materijalnoj istini. Dakle, sve je izvrnuto iz 92. naopako prikazano 2002. Spomenuli smo Mladena Bajića. Pitanje. Znači, kao zamjenik vojnog istražitelja, znači 92. godine, on je iskoristio znači, svu tu dokumentaciju, sva ta saznanja kada je postao glavni državni odvjetnik. Znači, neke, da kažemo, slučaje ili predmet. Miruje 10 godina i kada Mladen Bajić postaje glavni državni odvjetnik, onda se pokreće slučaj Lora 1, Lora 2. Na kraju, što smo rekli, na kraju to je samo slučaj Lora ostao. Postupak je pokrenut prije nego je on postao glavni državni odvjetnik i to je bio uvjet. On je to kao zamjenik, pokrenuo kao zamjenik županijskog državnog odvjetnika u Splitu na način da su odabrani ljudi, vjerojatno i suci, jer oni istragu nisu provodili. Oni su u 9. mjesecu u roku 4 dana priveli 20
pripadnika ili tadašnje 72. bojne ili bivših u prostorije policijske uprave u Splitu, gdje se je čekala vojna policija i civilna policija. I na njih su vršili pritisak. Ljudima nisu uopće objasnili zašto su oni privedeni, šta se od njih traži. Već od njima govoreno da oni trebaju govoriti ono što će i oni reći. I sutradan su oni odvedeni. Dakle, dan i po dva su držani u prostoru policijske uprave u Splitu, bez hrane, bez pića, i onda odvedeni da oni ne znaju zašto su privedeni i šta se od njih traži. I onda su dovedeni pred istražne suce u Županijski sud u Splitu, i to, molim vas lijepo, ne pred istražnog suca, nego pred 4 istražna suca. Jel? Penjak, Ojdanić, Brdar i Grbavac. Dakle, njih 4 suca, i tamo su ih već čekali njihovi zapisnici sa njihovim izjavama. I oni su to potpisali i pušteni su. Naravno, osim ovih koji su bili na listi za optuženje, dok ovi koji su ostali kao svjedoci nisu ni znali da su ono, ili su okrivljenici ili su onaj svjedoci. Dakle, vršen je pritisak, jedna prisila. Te činjenice, ti svjedoci, pripadnici 72. bojne, opovrgavaju pred sudom. I u ponovljenom postupku i sad u obnovi. Oni su opovrgli to. Da to nisu oni rekli, neki su rekli da nisu potpisali to. Međutim, sudsko vijeće nije uvažilo to da odstrani takve zapisnike sa tim lažnim, krivotvorenim izjavama, nego je ostavljeno u spisu da se temeljem toga prosuđuje. Dakle, to je isto jedna velika prevara hrvatskih branitelja. Znači, imamo hrvatske branitelje na jednoj strani, imamo agresorsku vojsku koja zakonom o oprostu, zakonom o općem oprostu, i onaj dio gdje ono, makinalno se sve stavilo pod zakon o općem oprostu, gdje su ratni zločinci jednostavno odustalo se od nekih tužbi, istraga i svega toga. Među ostalim, ja ću navesti sad namjerno jednog srpskog pilota koji je svjedok ovom postupku, to je Goran Pantić. A isti je u travnju 1992. godine bombardirao Metković, gdje su ubijene 3 žene i 10 ljudi ranjeno. U tom slučaju, Lora, on je sad svjedok ili žrtva ili oštećenik? Pa sud ga tretira kao svjedoka, žrtvu, oštećenika. To točno tako naziv on ima u tome sudu. Međutim, on se nije prijavio u obnovi postupka ponovo pred nama da ga možemo pitati, nego je putem videolinka odgovarao na pitanja iz Beogradskog suda. Pa to je na način da je veza prekidata, da je sudac zabranjivao pitanja iz Splita, kako je to inače on meni čini, da mi zabranjiva pitanja, svjedocima odgovore. Dakle, nešto uopće ne možemo reći da je to bilo normalno ispitivanje i kazivanje. Međutim, Goran Pantić je ratni zločinac. Pazite, on je jedini, odnosno on i jedan Vojislav Živković, koji je uhićen u zaleđu Šibenika u terorističkoj akciji, kao što je terorizam izvodio i Goran Pantić bombardirajući hrvatske dijelove na jugu. Međutim, zašto oni uopće dobivaju takav status? To je malo nerazumljivo, jer oni imaju zapravo status ratnog zločinca. Oni nisu poštovali Sarajevski sporazum od 2. siječnja 1992. kad se neprijateljska vojska morala povući iz Hrvatske na 30 km od hrvatske granice. Oni su tu ostali vršeći dalje teror i zločine. A zločini koje su oni počinili, to su nezapamćeni zločini nad Hrvatima nakon 2. svjetskog rata u Europi. Dakle, gledajući Ženevske konvencije koje moramo poštivati jer smo mi njih potpisali, kao i Europsku konvenciju zaštite ljudskih prava, a međutim to sud u Splitu ne čini, ali uz podršku i Vrhovnog suda i Ustavnog suda. Dakle,
ne vodi se o tome računa da se na jedan protupravan način izvršilo procesuiranje nečega što zapravo nije postojalo. Jer uopće nema mjesta ni za ratni zločin protiv civilnog pučanstva, niti za ratni zločin protiv ratnih zarobljenika. Dobro, već u samom slučaju Lora i sama Republika Srbija je u svojoj protutužbi protiv Republike Hrvatske iz 2010. godine nigdje nije spominjala da je počinjen neki ratni zločin u Splitu. Tako štetu. Je. Srpskih civila i ratnih zarobljenika. Nad građanima srpske nacionalnosti. Dakle, i Srbija je odustala od toga jer nije, očito nije htjela biti umješana u tu političku namještaljku hrvatskim braniteljima. Dakle, eto, jedan minimum savjesti su oni pokazali za razliku od naše političke vlasti, koja je navijala da bi se ocrnila Hrvatska država i Hrvatska vojska i Hrvatska nacija i pred Međunarodnim kaznenim sudom u Den Hagu i pred domaćim sudovima. Dakle, što nije normalna situacija. Mi znamo da Srbi nisu dali ni dokumentaciju Međunarodnom kaznenom sudu u Den Hagu, nisu ni malo i svjedoka tamo bilo i tako dalje, za razliku i od nekih drugih država koje čak nisu ni dozvolili da njihova vojska uopće svjedoči kao Englezi i Francuzi. A mi smo izložili, odnosno iznutra iz Hrvatske optuživali vlastiti narod, vlastitu vojsku koja je obranila narod i tako dalje. Dakle, a lijepo nam govori Ženevske konvencije. JNA i Srpska, velikosrpska, ili kako je to rekla Savka Dapčević 71. velikosrpska šovinistička banda, oni su izvršili na način da su zanemarili Ženevske konvencije, međunarodno ratno i kazneno pravo. Dakle, Hrvatska, odnosno JNA i srpska vojska, paravojne postrojbe, oni su izvršili jedan perfidni rat napad na Hrvatsku. Na način da su najprije zlouporabom Ustava oteli oružje Hrvatskoj teritorijalnoj obrani. Dakle, razoružili su Hrvate. Nakon razoružavanja oni su perfidno izašli sa tenkovima i ostalim borbenim sredstvima na pozicije glavnih prometnica u Hrvatskoj i mi imamo 1.3. da su oni totalno blokirali sve prometnice u Hrvatskoj. I onda kao i Hrvatska armija, jer JNA je i Hrvatska armija, oni su koristeći taj zajednički nazivnik puštali Srbima da parapostrojbama okupiraju i vrše genocid na hrvatskom prostoru. Dakle, okupacijom i čišćenje. Dakle, to su teški ratni zločini zapamćeni u Europi nakon Drugog svjetskog rata. Zbog tog perfidnog ratovanja, gdje mi se nismo, objektivno što pokazuju i povjesničari i činjenice, nismo se dobro ni snalazili, jer je jedan dobar dio te jugoslavenske vojske prešao na hrvatsku stranu. Jedni da se baš pravno bore i sa srcem, a drugi su došli da nam ometaju obranu, što je nepobitno u tom pravcu. I zahvaljujući generalu Bobetku, koji nas je čitavo vrijeme upozoravao na petu kolonu i da se nepravilno branimo i da nismo uopće poduzeli sve mjere za obranu. I dakle, trebalo je vremena da nam to sve skupa sazrije. Međutim, eto, peta kolona je to iskoristila na način da je zlouporabila svoj položaj unutar hrvatske vlasti. Imamo još tu nekih paradoksa, ne samo u slučaju Lora. Znači, naplata štete, znači, srpskim, pod navodnicima, oštećenicima, naplaćuje se ratna odšteta ili nasljednicima ili ostalima, dok hrvatski branitelji tu odštetu ne mogu dobiti ili u rijetkim slučajevima se dobiva da bi oni dobili povrat, već naprotiv. Njima se naplaćuje svi ovi sudski troškovi i te, da velim, nazovi ratne odštete. To je isto jedna nepravda koja je uz to, dakle, uz protupravno
optuženje i suđenje. Činjenica da su na tom prvom presudom vezano za ratni zločin protiv civilnog pučanstva osuđena osmorica hrvatskih vojnih policajaca, oni su dobivali ratne odštete. Međutim, pazite istinu, tijekom prvog postupka kojeg je vodio pokojni sad sudac Lozina kao predsjednik vijeća, hrvatski branitelji su bili oslobođeni. Optužbu je zastupao zamjenik županijskog državnog odvjetništva u Splitu Mikele Skvičimaro alias Petrović. Kroz to vrijeme on je išao u Trebinje i u Beograd i animirao svjedoke među tamošnjim ljudima da bi svjedočili u novom postupku. Dakle, on je znao da će ta presuda biti ukinuta i da će biti novi postupak. On je animirao te ljude po Trebinju. Oni svjedoci govore u obnovi postupka, jer teško je lagati pred sudom, bar nekima ili većini, koliko sam ja imao prilike zapaziti, gdje oni kažu da im je taj Tonči Majić, predsjednik Dalmatinskog komiteta za ljudska prava, neki novinari i tako dalje, prikazivali činjenice putem medija, putem novina, nudili su im novce da oni iznesu neke pričice koje bi bile uvjerljive. Dakle, jedna nenormalna situacija. S druge strane, u obnovi postupka smo došli do saznanja da je ne samo da su uništene knjige dežurstva u zatvoru, pa nema dokaza, ne zna se ko je kad znači, radi. U biti materijalni dokazi su uništeni. Tako je, uništena je knjiga, nema je. Knjiga dežurstva, dežurne službe 72. bojne u Dračevcu. Svaki dan su slati izvještaji iz te 72. vojne, odnosno Splitske vojne policije, slati su u Zagreb. Nema ni jednog izvještaja za to inkriminirano vrijeme. Radi se o 180 i nekoliko dana, a nama Mladen Bajić je ponudio, odnosno sudu, desetak krivotvorenih transkripata koje je potpisao Vanja Ujević. To je totalno laž. Dakle, iskrivljeno uopće. On nije ni prikazao taj dan kad je bježao Knežević i Bulović. Ne je uopće prikazao kad su oni dovedeni. Dakle, od te zbrke. I otkud su dovedeni. I ko ih je doveo. Jer sve lijepo piše nekad negdje. Piše da su šefo i smjena zavodili kad je tko doveden. Tko ga je doveo. Ima rubrike tamo negdje koje postoje. Mislim, postojala je špranca. Tako je. Ništa to nema. Zato što su lagali. Uništili su te knjige kao glavne dokaze. Međutim, ne samo to. Mi utvrđujemo i sljedeće. Mladen Bajić i ostali su uništili i medicinsku dokumentaciju sa kirurškog odjela KBC Split i odjela patologije za 92. godinu. Tako da obrana koje je zainteresiran, ne može ustanoviti istinu. Ko je tamo liječen? Ko je bio mrtav? Da li je neko bio mrtav u zatvoru ili ne? Oni navode za neka tri čovjeka, ali što je jedna laž. Sve su uništili da se ne može dokazati. Mislim, puno toga tu ima namještanja, prikrivanje dokaza, uništavanje dokaza. Ne znam, ovako rečeno, samo, pod navodnicima samo, da bi se osmorica hrvatskih branitelja, pripadnika vojne policije, optužilo za neki zločin, ako opći zločina postoji. Teško je reći, zločin je učinjen ili počinjen, a mi nemamo dokaza da opće postoji zločin. Tako je. Tužitelj mora podastrijeti dokaze. On je taj koji mora dokaze dati sudu. Dokaze nema, niti nama sud mogao dati te dokaze. Mi sad od svjedoka u obnovi postupka vidimo da je sve laž, da su ljudi dovedeni u civilu sa položaja bojn gdje su se predavali hrvatskoj vojsci da bi se spasili. Vidimo da su ovi uništili dokaze tko je šta radio, gdje je ko radio, da li su liječnici pružali pomoć. Goran Pantić navodi da je bio 20 dana u bolnici liječen jer je on iskočio iz aviona kad mu je avion oboren. Normalno da se polomio. Ali onda navodi da je bio pod imenom Josipa Jurčevića u Splitskoj bolnici. Da je lažno tamo držan.
Mi to ne možemo provjeriti. Dakle, to su sve insinuacije koje navode ti svjedoci, neki. Međutim, oni, većina njih govori istinu. Recimo, jedan je, vidimo to preko zapisnika pred Beogradskim sudom, sudac nagovara i pita svjedoka, bili vi došli svjedočiti u Split za ponovljeni postupak, ako bi vi dobili naknadu štete. A on veli, ja ću razmisliti. Pa je li se neko s vama razgovarao? A on kaže, evo, razgovarao je ovaj čovjek koji tu sjedi, a to je Mikele Spičimaro, zamjenik javnog tužitelja, odnosno županijskog državnog odvjetnika u Splitu. On sjedi tu i tu saslušava ga zajedno sa tim sucem. I svjedok kaže, evo, on me nagovarao. I taj svjedok kaže, kako ću ja ići svjedočiti kad je mene Srbija počinila ratni zločin protiv mene. Najprije me odvela tamo u ratovati što ja nisam htio, a s druge strane kad me Hrvatska živog i zdravog vratila nazad, nisu mi dali ni socijalnu pomoć, ni medicinsku i tako dalje. Tu sam izložen isto pogibelj, jer su oni njih tamo sve držali dezerterima. Dakle, prišli su na jedan nehuman način tim ljudima i natjerali ih da neki lažno svjedoče. Da, što bi rekli, što su oni krivi. Ajmo mi malo to privesti kraju. Što sad dalje? Ide rasprava, koji su planovi? Mislim, vi možete samo govoriti u ime gospodina Emilija Bungura. Pa ono što je znano, što je već objavljeno, a to je da je zakazan nastavak rasprave za 28. prosinca. I dalje ne znamo kako će to ići, dokad će to ići. Već je više od 6 godina, teče 7. godina kako smo mi podnijeli zahtjev za obnovu postupka. Sazralo je odavno da se donese odluka i da se razriješe ti sramotni događaji. Jer ovo što se sad odvija pred Županijskim sudom Splitu, to je pravosudno nasilje. To je nasilje nad Hrvatima. Ne samo nad tim ljudima, to je osmoricom ljudi i njihovi obitelji koji su se raspali. Nego je to sramoćenje hrvatske vojske, hrvatske nacije. To je smisao toga svega. Lažno optuživati. Dakle, to je taj njihov cilj. Pokušali smo u što kraćim crtama koliko toliko dokazati, prikazati ovaj predmet, odnosno slučaj Lora, na koji način se dogodio, koje sve ima ulogu i kakvu ulogu u postupku, kako su uništavani dokazi i na kraju jednostavno, ja bih rekao sad, ono, nemam pojma zbog čega ti ljudi se terete, jer stvarno nema dokaza da su nešto učinili na štetu nekog ili, ne znam, jednostavno, evo. Nemam neki komentar sa gospodinom Vinkom, koji isto pokušava već godinama dokazati da je ovo montirani proces. Možemo samo reći, da, to je političko montirani proces protiv osmorice hrvatskih branitelja. Zašto? Još odgovora nema. Obnova postupka ide dalje, znači za Tomislava Dujića i gospodina Emilija Bungura. Mi ćemo pratiti i dalje tijek ovog zbivanja i rasplet događaja, pa kad bude gotovo, normalno da ćemo izvijestiti o ishodu istog. Hvala gospodinu Vinku Molim. Na učešću i to je bilo to.